24-mjesečni Leopoldo Wilbur Repon iz Sjetla pati od rijetkog poremećaja, tačnije jedne vrste albinizma, koji se manifestuje kroz drugačiju boju kože i kose i nedostacima kada je u pitanju njegov vid. Uvijek je svoje roditelje mogao osjećati dodirom, ali njegove slike nikada nisu bile dovoljno jasne i čiste. U ovome videu ćete vidjeti kako dobija nove naočale koje mu omogućavaju da konačno vidi lice svoje majke. Morate vidjeti taj osmijeh na licu, rastopit će vam se srce, zagarantovano. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite. With